bolje raspoloženje. Tvoj totalni FM. Dakle, novi investitori u našem gradu, modernizacija javne rasvjete, mjesni odbori, radovi, poslovni uzlet samo su neke od tema s kojima danas i o kojima danas razgovaramo sa našom gradonačelnicom Kristinom Vikić-Baniček. Dobar dan i dobro nam došetali u Drugu Sisačku ulicu. Dobar dan, hvala lijepo. Evo idemo mi odmah na posao. Na nedavnoj sjednici gradskog vijeća upravo je vijećnicima i svim građanima prezentiran jedan lijepi projekt, pravo na građenje u industrijskoj zoni, 3 nova investitora koja su se javila. Što možemo očekivati kada se potpisuju ugovori, kada će zapravo početi neka konkretna realizacija, jer to je ono što nas sve najviše zanima. Evo, dakle, rokovi su počeli teći onog dana kad je sama odluka o prihvaćanju ponuda investitora za ulazak u južnu industrijsku zonu prihvaćena i sada imamo 30 dana da finiširamo ugovore kojima će se, dakle, 3 tvrtke, tvrtka gospodina Debeljaka DIV, zatim tvrtka Epic Consulting i tvrtka Mittel Europa obvezati da u roku od 2 godine to zemljište koje uzimaju za pravo građenja privedu svrsi koje su se obvezali. Na šta su se obvezali konkretno? Tvrtka DIV je, dakle, poslala ponudu da će napraviti tvornicu betonskih pragova. Radi se o investiciji od 8 milijuna eura i zapošljavanje oko 50 radnika. Zatim tvrtka Epic Consulting će raditi bioplinsku energanu od 0,3 MW, investicija 2,5 milijuna eura i otvaranje 15 novih radnih mjesta. I najznačajnija i najveća investicija, dakle, od naših talijanskih partnera Mittal Energy, kogeneracijsko postrojavanje koje će putem rasplinjavanja drvne biomase proizvoditi električnu energiju. Vrijednost prve faze investicije je 20 milijuna eura, a ukupna investicija kroz 3 faze će biti teška 70 milijuna eura. U početku bi bilo, dakle, 80 zaposlenih, a ako pogledamo i kooperante koji će biti zaduženi na samom prikupljanju biomase, radit će se od preko 300 novih radnih mjesta. Rokovi će, dakle, početi teći u travnju. Očekujem da će prvo krenuti ulaganje bioplinske energane i kogeneracije na biomasu, a zatim će nam se pridružiti i tvornica betonskih pragova gospodina Debeljaka. Vijesti su to zapravo u koje je teško vjerovati nakon svih ovih teških godina u našem gradu. Izašao je jedan zanimljiv članak sa gospodinom Debeljakom koji je zapravo izjavio da je izuzetno zadovoljan odnosom prema investitorima koje je dobio u gradu Sisku. Pa evo, u čemu je tajna? Pa tajna je u individualnom pristupu svakom investitoru i u tome da ih zaista tretirate kao vrlo dragocjenu, da tako kažem, osobu, budući da, budimo iskreni, postoji puno sredina u Republici Hrvatskoj koji su kompetitivne u ulagačkim razmjerima i moramo, dakle, dokazati zašto je Sisak baš taj koji je, eto, i strateški pozicioniran i prometno i ima kvalitetne ljude i radišne i Sisak grad rada i izvrsna infrastruktura i onda dođete do činjenice da su njihova iskustva manje više po Hrvatskoj, da je birokracija užasna, da kad dođu do jedinice lokalne samouprave da nemaju preveliko razumijevanje. Tu onda ja uskačem sa zaista individualnim pristupom i sa strogim obećanjem da će u roku 60 dana dobiti sve potrebne dozvole i na taj način sam, dakle, se osigurala da ne samo da grad preuzme svoj interes, nego da i investitor shvati da smo mi zaista jako zainteresirani da oni dođu, da nam je svako radno mjesto dragocjeno i da ćemo ih tretirati sa velikom brigom i voditi ih od početka njihove investicije do izgradnje samog pogona, a iza toga. Takav isti tretman dajemo i svima onima koji sada rade, od tvrtke Daniele, dakle, ABS-a i Čeličane do Oberndorfera, Rorwerk Max Huta. Dakle, to su sve ljudi s kojima ja redovito se sastajem, pitam kako im ide, u čemu su problemi, kako im mogu pomoći, da li im grad može kako pomoći. Jedino na taj način, dakle, partnerskim odnosom možemo zadržati poslovne ljude da prepoznaju grad Sisak kao mjesto dobre poslovne klime. Kada govorimo o nekakvom razvoju infrastrukture u gradu i to ono modernom, evo dolazimo i do LED rasvjete koja je poprilično aktualna svuda, sada počinje biti i kod nas ove godine, a već zapravo i prošle grad se odlučio modernizirati upravo javnu rasvjetu koja je isto tako u jako lošem stanju već godinama. Mi smo, evo, krenuli prošle godine sa jednim malim pilot projektom, dakle išli smo ispuniti zakonsku obvezu i zamijeniti 500-tinjak takozvanih kugli
Željeli smo vidjeti da li imamo kapacitete, da li imamo znanja, da li imamo tehnologiju da to napravimo. Napravili smo to sa svojim sredstvima i mogu reći da je odaziv građana odličan, budući da je vrlo vidljiva razlika prije i poslije. Sad je doslovno rasvijetlili su se pojedini dijelovi grada. Sljedeća faza je, dakle, budući da smo dobili 40% sredstava od Fonda za energetsku učinkovitost, idemo sa 1,3 milijuna teškim projektom druge faze rekonstrukcije javne rasvjete na području ulice Hrvatskih domobrana, Ive Rukavine Siđe, Kneza Branimira, Hrvatskog narodnog preporoda, u Štrosmajerovoj, dakle, prilaz mostu i raskrižje Žitna, u Odranskoj ulici i na mostu Gromova. Time ćemo zapravo samo 10% grada riješiti, ostalih 90% za jedno mjesec dana će biti gotov troškovnik i tada nam predstoji odluka da li ćemo ići na bespovratna sredstva iz EU fondova, hoćemo li naći nekoga partnera da to rekonstruiramo za godinu dana ili ćemo ići na klasičan ESCO model, znači javni natječaj i ko se pronađe u tim uštedama da to uzme. Sigurno projekt ide, dakle samo onog trenutka kad napravimo troškovnik donijet ćemo odluku na koji način financirati. Dobro, ono prema čemu idemo je da Sisak napokon i zasvijetli, da izađemo iz mraka. Istovremeno, grad Sisak dosta ulaže zapravo u svoje objekte i to sa one energetske strane. U škole? Tako je, u školama smo uznapredovali jer se, dakle, krenulo od krova, što bi se reklo, prema temeljima. Na školama i na vrtićima su išli prvo krovovi, zatim su išle energenti, dakle različite peći na pelete, na sječku i tako dalje. Sada je na redu fasada, tako ćemo sa APN-om krenuti sa obnovom fasade u osnovnoj školi Braća Ribari i Braća Bobetko, a mogu najaviti, evo Siščane će veseliti, da ćemo i u travnju dobiti rezultate energetskog pregleda sisačkog bazena, koji će nam biti temelj za natječaj za kompletnu rekonstrukciju bazena po ESCO modelu, dakle bez zadiranja u gradski proračun. Ponudit ćemo nekome od investitora, od poslovnih subjekata, konzorcija, grupacija, kako god se oni odluče udružiti, da obnove sisački bazen, dakle prema uzusima struke, i ono što je najvažnije, ne u fazama, nego da to sve ide odjednom i da se u nekom razumnom vremenu svi radovi okončaju i da naš bazen dobije novo ruho, budući da od 1991. nije bilo, od kad je sagrađen, nije bilo nikakvih znatnih ulaganja na njemu. Ove godine zapravo govorimo o jako malom proračunu grada i godine su užasno teške, blagajna se puni ne znam kako dobro. Blagajna se puni onim tempom kojim smo i mi očekivali, izuzetno slabo, zato je projekcija proračuna 180 milijuna, dakle 20 milijuna manje u odnosu na prošlu godinu. Zato smo bili primorani biti, da tako kažem, kreativni i okrenuti se drugim izvorima. U tom smjeru ide i projekt, dakle, prema fondu, u tom smjeru idu i projekti prema EU sredstvima, u tom smjeru je išao i projekt prema nacionalnom programu sigurnosti u prometu, gdje smo dobili bespovratno 400.000 kuna za LED markere koji će ići u pješačke prelaze ispred škola koji su najugroženiji u prometnom smislu. To smo u suradnji sa policijom odredili te kvote i pokazivači brzine, znači nešto što će znatno unaprijediti sigurnost naših najmilijih, a neće nas koštati znatna sredstva, dakle ide nekih 150.000 kuna iz našeg proračuna, a 400.000 smo dobili bespovratno, kažem, od Ministarstva unutarnjih poslova. To će se sad krenuti, pretpostavljam, uskoro. Kreće nabava i realizacija se očekuje, dakle, u travnju da počne sama nabava i ugovaranje radova. Idemo dalje sa radovima po gradu, ima ih dosta. Ono što će građani prvo zamijetiti, dakle, da izvođač radova nakon što završi Zagrebačku nastavlja dalje Bakranovu, i to ne samo onih 70 metara koji su trebali temeljem projekta Zagrebačke raditi, nego da ide sve do Bazilike Svetog Kvirina. Dogovorili smo sa Hrvatskim cestama da prvu fazu, dakle do ulice Berislava Pavičića, financira grad Sisak, to je 5 milijuna, drugu fazu 2 milijuna mi se obvezao financirati župan Ivo Žinić, odnosno županija Sisačko-moslavačka. Mislim da će to biti na zadovoljstvo svih stanovnika Zelenog brijega i da će zaista riješiti cjelovito prometnu situaciju na Zelenom brijegu. Osim Bakranove, od većih radova, dakle uskoro u nabavu kreću Savska i Augustinčićeva. Savska će početi prvo sa radovima, dakle, na vodovodu. Kad vodovod odradi svoje, idemo u kompletnu rekonstrukciju prometnice, novi sloj, nogostup rasvjeta.
Augustinčićeva isto tako, dakle sve će to biti po uzoru na model Šipuševe koji smo prošle godine uspješno isprobali i primijenili. Ide, evo, meni simpatičan mali projektić, ali vjerujem da će biti drag mnogim Siščanima, obnova Granika kojeg svi gledamo. I ide nešto što će svi roditelji na Viktorovcu vrlo rado dočekati, gradnja parkirališta, dakle u školu, tako da nema više onih situacija da se zakrči prometnica jer se mališane dovozi pred samu školu i nema se gdje ostaviti auto. Nadam se da ćemo na taj način sljedeće godine uspjeti riješiti 22. lipanj i zaista prioritet uvijek moraju biti vrtići, osnovne škole i najmlađi, a onda sve ostalo. Dakle, može se. Može se. Idemo sada na stvari koje su pred nama. Sutra je u Sisku poslovni uzlet, jedna lijepa priča koja ove godine dolazi i u naš grad. Grad Sisak je grad domaćin. Tako je. Evo, u suradnji sa ekipom iz poslovnog HR-a, budući da je to isprobani model koji oni vrlo uspješno inkorporiraju na području cijele Republike Hrvatske, pozvali smo ih da tako nešto napravimo i u Sisku kako bi naši poduzetnici, OPG-ici, poljoprivrednici, obrtnici dobili besplatnu edukaciju iz tema koje su sada, da tako kažem, vruće. Prvi dio, dakle, se sastoji od dijela gdje lokalni poduzetnici iznose svoja uspješna poslovna iskustva, a iza toga idu predavanja, od toga gdje će vam referentne osobe iz HBOR-a reći kako da dođete najbrže do najpovoljnijih kreditnih sredstava i mikrokredita, do toga kako ispuniti ispravno kreditni zahtjev, zatim od strane Piska će biti nešto više o start-upovima, kako ih osnovati, koji su primjeri dobre prakse. Hrvatska udruga poslodavaca će vas poučiti kako na 5 top načina uspješno prodati proizvod ili uslugu, a ekipa iz T-Koma će vam pokazati kako možete poslovati bez da imate negdje ured, znači kako možete poslovati od kuće uz cloud usluge, da je sve moguće, te ekipa iz Štirije o kako za malo kuna dobiti puno oglasa na Google i na Facebooku. Iza toga je mala pauza i onda nam dolazi dio od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost koja će nam govoriti kako od njih dobiti novac i za koje projekte, zatim Ministarstvo poljoprivrede, najnovije informacije o projektima i financiranju njih sa područja ruralnog razvoja i poljoprivrede i na kraju kako napraviti brand strategiju, kako napraviti strategiju robne marke i kako se brendirati. Mislim da su to sve teme koje mogu svim koji su u poslu u gradu Sisku biti izuzetno dragocjene, upoznaće nove ljude, dobit će kontakte, moći će dobiti odgovore na sva pitanja i što je najvažnije, sve je besplatno. Dakle, poslovni uzlet grada Siska sutra u prostoru poduzetničkog inkubatora, još uvijek se pretpostavlja možete javiti. Imate tako zapravo sve informacije i na stranici grada Siska koja je nova. Da, startamo dakle sutra u 9:30. Web stranicu smo malo, da tako kažemo, osvježili, malo smo je napravili preglednijom, lakšom da što brže možete doći do informacije koje vas zanimaju i malo smo u prvi plan stavili informacije koje su interesantne građanima i investitorima, a ove neke suhoparne birokratske smo ono što se mora objaviti, a stavili ipak u B plan. Planiramo još neke malo dodatke stranici od YouTube kanala do toga da ćete se moći registrirati i vidjeti u kojoj fazi je vaš predmet unutar grada. Biće tu još i neke zanimljive aplikacije putem kojih ćete moći direktno komunalnim redarima, na primjer, uslikati, strganu klupu u parku i poslati direktno komunalnom redaru to oštećenje ili jednostavno postaviti direktno pitanje gradonačelnici ili bilo kome u gradu. Dakle, želja nam je maksimalno se otvoriti gradu, mi smo tu zbog građana, mi moramo biti servis građana i moramo im biti dostupni 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. www.sisak.hr stranica je koja vas očekuje. Idemo ponovno malo dalje, mjesni odbori, preustroj mjesnih odbora, izbori u mjesnim odborima, priča koja je podigla dosta prašine. Uvijek kada se u Sisku bilo šta mijenja, bilo malo, bilo više, postoje veliki otpori. Priča o mjesnim odborima je priča koja je u načelu jako dobro zamišljena, ali je vrlo loše funkcionirala, odnosno uopće nije funkcionirala.
imate hrpu mjesnih odbora koji nisu čak u stanju na razini godine poslati svoj plan rada ili što bi željeli raditi. Ono što smo mi napravili je da smo formirali 5 gradskih četvrti, da im damo na važnosti, da im olakšamo funkcioniranje. Oni će svi imati određena sredstva za svoje komunalne akcije koje će im biti unutar proračuna raspoloživa da oni predlažu. I imamo mjesne odbore, dakle sve sada po 3 člana, prije je bilo 3 člana, 5 članova, 7, sad ima samo 3, osim Budaševo koji ima 5 članova jer imaju preko 850 birača. Ono što me zabezeknulo zapravo koliko malo ljudi znaju o tome, naime ljudi misle da su to plaćena mjesta, da su to fotelje, ne ljudi, to su sve volonteri. To su dakle ljudi koji žive u vašoj ulici, u vašem kvartu, u vašoj zgradi, u vašem naselju, koji su na nezavisnoj listi ili listi neke političke stranke ušli u vijeće mjesnih odbora i koji su dužni razmišljati o tome treba li u vašoj ulici poboljšati rasvjetu, na koji način, da li je neka prometnica koja ide opasna za djecu, na koji način je sanirati, treba li zelenilo oplemeniti, treba li još koja klupa. Dakle, domena malih komunalnih akcija je nešto o čemu vijeća mjesnih četvrti, odnosno gradskih četvrti i mjesnih odbora trebaju ići sa svojim prijedlozima i zaista se nadam da će to načelo supsidijarnosti profunkcionirati, dakle da razina ulice Lipa odlučuje o tome što će se raditi u ulici Lipa. Mislim da je to najpoštenije i najbolje. Postoji model, samo kažem, trebamo se malo potruditi da to profunkcionira i nadam se da će tijekom vremena mjesni odbori shvatiti da je njihov interes da se udruže, da dijele iste probleme ako su susjedni i da će zajedničkim nastupom biti jači, moćni i artikuliraniji prema gradu sa svojim zahtjevima. Danas ste nam donijeli dosta dobrih vijesti i pozitive. Sunce je krenulo, grad nam izgleda odmah ljepše, mi smo malo sretniji, pa se nadamo eto da ćemo mi kao Siščani biti malo zadovoljniji životom u svojem gradu u narednim mjesecima. Pozivamo vas sada, evo ako ste naravno u mogućnosti da posjetite možda neke sisačke restorane, jer se grad Sisak uključio u Finoteku. Tako je, Finoteka je još jedan projekt koji smo pokrenuli kako bi pomogli našim OPG-icima. Znate da je sisačka tržnica sa najviše registriranih OPG-a, čak 83. Ideja je dakle da direktno ukoliko uzgajate bilo vino, bilo neku hranu, povrće, voće, možete sa 3 klika besplatno preko finoteka.com aplikacije, zahvaljujući tome što je grad Sisak to s njima ugovorio, besplatno ponuditi svoje proizvode. I bilo ko u Hrvatskoj ili bilo gdje drugdje izvan granica Hrvatske može kroz 3 klika od vas naručiti te iste proizvode bez ikakvog posrednika, bez dodatnih troškova za vas. Samo u prvih mjesec dana je 40 ljudi se već za to registriralo. Vjerujem da će to znatno unaprijediti njihovo poslovanje, a nastojimo to inkorporirati sa još jednim malim lijepim projektom. Naime, želja nam je da u sisačkim restoranima budu poslužena sisačka hrana, sisačko povrće, sisačko meso, sisački sirevi i sisačka vina, ukoliko ih imamo, i da zaista ta cijela gastro i turistička ponuda ima specifičnosti, da se brendiramo po tome, jer zaista imamo kvalitetne ljude, vrijedne ljude, dobre proizvode, ukusne, i nema razloga da to ne spojimo na taj način i dobijemo najbolje i za proizvođača i za vlasnika restorana i za osobu turista ili Siščana koji će doći u taj restoran. Evo, na samom smo kraju, pa predlažem da riješimo još neke nejasnoće. Malo je bilo panike u gradu, govorilo se sve se zatvara, sve odlazi, pa se spominjao Interspar, pa se spominjao Miller. Na kraju što je prava istina? Evo vidimo da smo dobili novi vrtni centar u gradu, onaj prostor gdje je prije bio Obi, sada je tamo Bauvelt, ipak je malo bolji osjećaj živjeti u ovom gradu. Da. Nažalost, ne znam da li se radi o dnevno političkim potrebama ili jednostavno ljudskoj zloći, ali imam osjećaj da neki ljudi percipiraju sisačka događanja na razini što je svima gore, to je meni bolje. Tako je išla i priča o zatvaranju Millera i o odlasku Interspara, međutim to su naravno sve bili samo tračevi. Miller ostaje, dakle ja sam u stalnom kontaktu od kad sam postala gradonačelnica sa upravom Supernove, i Bauvelt koji je došao većinom zato što sam ja ih na maltene tjednoj bazi molila, nađite nekoga, fale nam takvi sadržaji, ako treba uključit ćemo se i mi, potražit ćemo zajedno.
Miller je išao pregovarati dakle o novoj najamnini, koliko sam shvatila produžen im je ugovor i dobivaju i susjeda Sports Vision. Vjerujem da će Siščani biti zadovoljni i sa time. I dakle, poruka Siščanima: volite svoj grad, volite ga ne samo tajno, volite ga javno. Nemojte stvarati percepciju o gradu kakva nije i vjerujte mi kad vam kažem da je 2015. Prekretnica za grad Sisak i da od sada ide samo na bolje. Hvala lijepa na ovim informacijama. Danas smo se bavile gospodarskim i komunalnim pitanjima, ostalo je još puno toga za pričati. Društveni život grada, manifestacije, kultura, turizam, isto jedna velika tema koju predlažem da otvorimo sljedeći put. Može, slažem se. Lijep pozdrav svima iz naravno Druge ulice. Ovo je Totalni FM.